Energetska obnova zgrada pa i obiteljskih kuća u posljednje vrijeme sve češća tema. Manja potrošnja energije u kućanstvima cilj je koji smo si odavno zadali. Međutim, postavlja se pitanje hoće li energetska obnova biti kvalitetno izvedena. Krajem kolovoza završio je projekt CrossSkills u sklopu kojega je nekoliko stotina građevinskih radnika prošlo izobrazbu za energetsku obnovu kuća i zgrada. Iza projekta ostala je infrastruktura, trening centri, treneri, udžbenici i registar certificiranih radnika trening centara te trenera. Misija se nastavlja. Kroz ovaj projekt Fit to NZEP, gdje je bugarski partner koordinator projekta, Građevinski fakultet je jedan od 13 partnera ovoga, mi ćemo probati napraviti ono što nažalost nismo uspjeli u CrossSkillsu, probat ćemo napraviti izobrazbu za visoko školstvo, dakle za inženjere, za studente koji će postati inženjeri, naravno i arhitekte, da provučemo kroz kvalifikacijski okvir. U sklopu projekta koji će trajati 2 godine nastavit će se izobrazba i trening za građevinske radnike koristeći infrastrukturu CrossSkillsa. Za studente će biti razvijen i validiran kurikulum, a ideja je da gradnja zgrada gotovo nulte energije postane novi smjer na fakultetima. Tako da probat ćemo iz više različitih smjerova dobiti nekako interdisciplinarno znanje koje ćemo onda prenijeti na studente, ali nemojmo zaboraviti ni cjeloživotno obrazovanje postojećih inženjera i arhitekata. Za postojeće inženjere, građevine i arhitekture u sklopu projekta će biti organizirani seminari. Planovi postoje na razini svih 6 zemalja Europe, dakle radi se o Bugarskoj, Rumunjskoj, Hrvatskoj, Češkoj, Italiji i Grčkoj. Konzultanti su nam iz Irske. Planira se nekoliko tisuća radnika u ovih 6 zemalja obrazovati. Naravno, mi smo si postavili nekakva ograničenja, ako se ne varam, 300 radnika i nekoliko stotina inženjera. Mnogi će reći da su hrvatski zahtjevi za kvalificiranim radnicima puno veći, ali poučeni iskustvom iz projekta CrossSkills, na Građevinskom fakultetu su si zadali konzervativne ciljeve koje žele višestruko premašiti. Proračun projekta Fit to NZEB je 1 milijun eura, koji su osigurani u sklopu programa Obzor 2020. Sav će novac biti uložen u obrazovanje. Zato se nadamo da u lipnju 2019. godine građevinski radnici, ali i inženjeri građevine i arhitekture, kvalificirani za gradnju zgrada gotovo nulte energije, više neće biti tema koja će mnogima u ovom sektoru zadavati glavobolje.